Poslušajte priču o Marku, tipičnom studentu sveučilišta u Rijeci. Kada je Marko nakon što je maturirao prvi put došao u Rijeku, odmah se suočio s problemom kako će pronaći stan u kojem će živjeti dok studira. Prvo je uzeo oglasnik i tražio stanove koji se daju u najam. Međutim, nije se baš usrećio. Svaki put bi naišao na oglase bez slike, samo sa kontaktom u obliku broja telefona. Neki stanovi su se ispostavili kao totalne rupe, neki su mu bili preveliki, a neki jednostavno preskupi. Prije nego je prvi put pronašao stan koji mu je odgovarao, Marko je potrošio ogromnu količinu vremena, novaca i živaca. Srećom, postoji pravo rješenje. SSA je smještajna agencija sveučilišta u Rijeci, specijalizirana za pronalazak stanova studentima za vrijeme studija. Marko će moći preko interneta, a to znači brzo, s bilo kojeg mjesta i u bilo koje vrijeme, pretraživati bazu s cool stanovima. Osim uštede vremena i novaca, SSA Marku garantira potpunu pravnu sigurnost i visoki standard kvalitete. Ako i ti želiš brzo, jednostavno i sigurno pronaći studentski smještaj, ne traži dalje. Registriraj se na SSA i među prvima postani korisnik nekog od stanova koji se već nalaze u ponudi.